partnerima, jer ne možete ljudima baš tako avanturistički unaprijed i rezolutno i autoritarno nametati. Dakle, vlada je uvijek stvar dogovora i program vlade je stvar dogovora i to neće biti jednostavno. Ali ako me pitate, mislim, ja s nekim ljudima jesam razgovarao i mislim da bi svakome trebali biti nesporni. Recimo, svi hoće resor policije, a nitko neće resor obrane. Vidjeli smo kako izgleda hrvatska obrana, kada se nje dohvate HDZ-ovci, izgleda očajno. Ja tu vidim nestranački, vidim do jučerašnjeg admirala Roberta Hranja, kao ministra obrane. Vidim Marekovića, on je već iz Varaždina, ali to sad, možda nisam trebao ni krenut s njim. Vidim u toj vladi, vidim Lalovca svakako, u financijama. Vidim Zvonka Mršića negdje, koji je bio ravnatelj, odnosno ne ravnatelj, nego predsjednik uprave Podravke, za malo manju plaću od ove HDZ-ovke koja je sad tamo ili možda i nije HDZ-ovka, Plenkovićeva prijateljica. Vidim Marijana Marekovića kao ministra branitelja. On je bio zapovjednik prve gardijske brigade, Tigrova, i nakon toga zagrebačkog zbornog područja i prešao je UNU, kao što znate, i rukovao se kod deblokade Bihaća sa Atipom Dudakovićem i snagama armije Bosne i Hercegovine. To su, pretpostavljam da ti ljudi nešto znače u onome. Sigurno znače više od HDZ-ovih ministara, posebno branitelja. To je to. Veli Bormačkić, koji je moj savjetnik, on je profesor mladi na ekonomiji i političke ekonomije i mikroekonomije. To su uglavnom nestranački ljudi. Uglavnom. Jedino što nema ni jedne žene, kad ste me još pitali. Evo, poradit ćemo na tome. Ali velim, to su ljudi koji nisu iz tih nekih ideoloških sektora, jer mislim da će u ideološkom smislu ta vlada morati biti malo neutralnija. Znate ono, dakle, od sutra svi ćemo biti zeleni ili svi ćemo biti crni ili crveni ili ćemo, ne znam, zabraniti ovo, nametnuti ono, vjerski odgoj, spolni odgoj. To su stvari koje će morati biti malo zatomljene da bi stvar funkcionirala. Zato vam kažem, ljude koji su tehnički autoriteti u svom području i televizoru u boji na sve ono što ste gledali na HDZ-ovim piratskim programima svih ovih godina. Eto, to je to.